otvaranju ove preskonferencije sukladno obavljenom nadzoru nad liječenjem pacijentice Aline Budak u klinici za tumore KBC-a Sestre Milosrdnice. Još jednom želim naglasiti svoju osobnu želju i znači želje iz ravnateljstva u što brže ozdravljenje i uspješnije liječenje gospođe Line Budak, zato jer mislim da je to jedna od najbitnijih stvari i koja treba biti u ovome dijelu. Za ovu današnju konferenciju za medije smo se odlučili sukladno i velikom interesu i ostalome, znači da prenesemo vama znači rezultate unutarnjeg nadzora koji je proveden unutar naše bolnice. Sa mnom su znači i gospođa Keser Bornovil i kolega Dario Živković, dva člana povjerenstva za unutarnji nadzor. Gospođa Keser Bornovil, inače voditeljica naše pravne službe, moja pomoćnica za pravne stvari. Kolega Dario Živković je neurokirurg na našoj klinici za neurokirurg. Na sjednici koja je održana 22. veljače, povjerenstvo za unutarnji nadzor je napravilo znači nadzor i kontrolu i detaljno se upoznalo s pritužbom gospođe Line Budak o očitovanju zdravstvenih djelatnika koji su sudjelovali u liječenju pacijentice sa kompletnom medicinskom dokumentacijom. Ja ću sada zamoliti gospođu Kozinu da vam podijeli znači u ovome dijelu naše priopćenje koje je sažeti dio toga, tako da iz toga dijela možete izvući što treba u ovome dijelu. Ja cijeli taj dio od strane i pol neću čitati, nego ću vam reći koji je sukus ovoga dijela i koje je. Znači, povjerenstvo je utvrdilo da nije učinjena stručna greška u dijagnostičko-terapijskom postupku kod pacijentice Aline Budak. Povjerenstvo smatra da je pacijentica dobila jasne pisane upute za dalje dijagnostički postupak koji je jednak za sve pacijente koji se obrađuju i liječe pod navedenom dijagnozom u klinici za tumore. Praksa je pokazala kako je dosadašnji način komunikacije i podizanja nalaza praktičan i dobro prihvaćen kako od strane pacijenta, tako i od strane zdravstvenih djelatnika klinike za tumore. Povjerenstvo je utvrdilo da se bolesnici koja je u postupku dijagnoze maligne bolesti na klinici za tumore za bilo kakve nejasnoće se primaju bez narudžbe. Znači kada netko ima sumnju, znači i radiobre se prima bez narudžbe. Unatoč navedenom, kod pacijentice Aline Budak, nažalost, došlo je do neželjene odgode u tom postupku, te je iako je to prvi i ovakav jedini slučaj od kada djeluje klinika za tumore, kao što znate, na 1100 prošle godine kod biopsije samo jedan nalaz nije bio podignut, smatramo da je potrebno raditi na ukupnom procesu unapređenja sustava komunikacije i protokola svih dionika u postupku dijagnostike i liječenja. I KBC Sestre Milosrdnice za kraj dostavio Ministarstvo zdravstva cjeloviti nalaz povjerenstva za unutarnji nalaz i kontrolu. U ovom cijelom dijelu nisam htio govoriti o ovim stvarima ispred koje ćete dobiti, koje su napisane u ovome priopćenju. Ono što može biti pitanje od 12. mjeseca i što je bilo govora o isprici u tome dijelu, znači u tome dijelu to je bila jedna ljudska isprika u dijelu toga da ako je bilo greške u komunikaciji što je uvijek moguće, mislim da je ljudski se ispričati u tome dijelu, ali to je bilo u slučaju ako je bilo takve greške. S druge strane, u tome dopisu koji smo odgovorili u 12. mjesecu gospođi Budak, smo ponudili nastavak liječenja, znači u svakom slučaju u našoj ustanovi. Još jednom naglašavam, prva i osnovna stvar koju želimo je uspješnost liječenja dalje gospođe Budak od ove bolesti. Evo. Znači, sukus ovoga je da nije našla se stručna pogreška u ovome dijelu, a ono što je odluka, koja je moja odluka, da ćemo načine komunikacije sa pacijentima u smislu javljanja da je gotov nalaz i ostalo, probati to naprijediti.